E draga moja, vrijeme je da prestaneš gubiti vrijeme na pogrešnog muškarca. A ako želiš promijeniti svoj ljubavni život, tada imaj na umu da najprije trebaš krenuti od sebe. Trošiš svoju energiju na mijenjanje druge osobe, što je jako teško. A zapravo ne trošiš energiju na neku vlastitu promjenu koja bi ti mogla donijeti brojne benefite posvetite se tim svojim malim disciplinama. Dakle, budite predane sebi i svojim ciljevima. Nemojte biti predane promjeni druge osobe. Mnoge od vas ne žele nikakvu promjenu. I mnoge od vas zapravo žele pronaći muškarca kao projekt promijeniti tog muškarca. Kako promijeniti ljubavni život? Lijep pozdrav, drage moje dame, i dobrodošle u još jednu epizodu emisije na Kavi Sneli. Ovako, današnju temu odabrala sam spontano, zato što vam želim ukazati na to kako je promjena moguća i kako je potrebno unijeti neke promjene u svoj život, kako bi nam bio bolji ljubavni život. Što zapravo mislim po time? Pa mislim to da mnoge od vas ne žele nikakvu promjenu. I mnoge od vas zapravo žele pronaći muškarca kao projekt promijeniti tog muškarca. Pa bit će on malo bolji uz malo tvog truda. Kažeš si, ma ok, dobar je on, ali kad ja njemu pomognem, kad ja njega usmjerim na pravi put, to će biti to, on će shvatiti s vremenom i naučit će neke stvari, mogao bi biti uspješan i ne znam, recimo ako želiš uspješnog muškarca, zapravo ti ćeš ga malo pogura da on bude uspješan. I zapravo ti ulažeš svoj trud u njegov uspjeh, a ujedno možda i ne želiš unijeti neke promjene kod sebe. Dakle, trošiš svoju energiju na mijenjanje druge osobe, što je jako teško, a zapravo ne trošiš energiju na neku vlastitu promjenu koja bi ti mogla donijeti brojne benefite. Što želim s time reći? Ako želiš promijeniti svoj ljubavni život, tada imaj na umu da najprije trebaš krenuti od sebe i od promjena koje možeš napraviti kod sebe. I sad mnogi od vas će mi reći, ali zašto bi se ja trebala mijenjati? Neću se ja mijenjati radi nikoga. Ne, ti se ne moraš mijenjati radi nekoga. Ali možeš promijeniti neke stvari kod sebe radi sebe. Drugim riječima, ako si uvidjela da neka tvoja ponašanja te uporno vraćaju na početnu točku razočaranja, onda možemo zaključiti da ako bi promijenila ta ponašanja na primjer ponašanja u ljubavnoj vezi da bi mogla dobiti drugačije rezultate e da um, što to znači to znači da recimo ako ti se muškarac ne javlja a ti silno želiš taj kontakt da umjesto da ti stalno potenciraš tu komunikaciju i da ti stalno pokušavaš nekako pogurati taj odnos prema naprijed i da ne možeš čekati da ti on pošalje poruku, nego i uvijek iznova šalješ ti, da umjesto toga, umjesto tog truda koji ti ulažeš da se popravi nešto što je vidno već onako poprilično narušen odnos, da uložiš tu energiju u sebe, u rad na sebi. Što god da to bilo, ako si rekla da ćeš danas u teretanu, na ideš u teretanu, ako si rekla da ćeš danas snimiti jedan video, da snimiš video, ako si rekla da ćeš danas napisati jednu stranicu svoje knjige, da napišeš tu stranicu knjige. To su sad neki primjeri. Ako si rekla da ćeš pogledat neki kreativan video koji će potaknuti tvoju kreativnost, onda pogledaj taj video. Čini sve to umjesto da šalješ njemu poruke. Evo, ja danas praktički nemam glasa, ali sam odlučila da ću snimiti za vas video, da vas neću razočarati jer vi očekujete taj moj video u određeno vrijeme. I oprostite mi što zvučim ovako promuklo jer sam bolesna, ja sam ipak odlučila biti disciplinirana i snimiti taj video za vas. Um, to je nešto što sam obećala da ću biti disciplinirana da vama pružim taj sadržaj koji volite, koji čekate. E sad, isto tražim i od vas. Obećajte si on da ćete nešto učiniti za sebe. I onda, kad vam se desi da vam se određeni muškarac ne javlja u vrijeme kad vi to očekujete posvetite se tim svojim malim disciplinama bilo da želite smršavjeti bilo da se želite udebljati bilo da želite izgraditi mišićnu masu ako se upišete na neki sport izglednije da ćete odlaziti da vam, neče, da vam ne propadne članarina Dakle, budite predane sebi i svojim ciljevima. Nemojte biti predane promjeni druge osobe. Jer to, to, to je. Vi ne možete mijenjati nekoga ko se ne želi mijenjati sam. A s druge strane, ta osoba ako se poželi promijeniti, i on će morat puno truda uložiti u svoju promjenu. Ako vam se nešto kod nekoga ne sviđa. On će morati to poželjet promijeniti sam. Vi možete postaviti granice. Vi možete kad vidite da neko ne ulaže dovoljno truda i energije u odnos s vama. Jednostavno napraviti korak unatrag. Jednostavno se odmoriti od tog silnog truda i nastojanja da nekog pridobijete. I tu energiju uložiti u vlastiti projekt. Bilo da je to neki vaš hobi, bilo da je to vaš posao, neki posao iz nova, bilo da gradite nešto novo. Dakle, što god da bilo u pitanju, vi možete... Vi to možete postići, vjerujte u sebe, posvetite se sebi, a pustite tu osobu da vam dođe sama, pustite tog muškarca da vas se zaželi, a pritom mu postavite granice i recite mu da vas njegova nedosljednost ne privlači. Slobodno mu recite, gledaj sviđaš mi se, ali nekako ova dinamika u našoj komunikaciji mene polako odbija. To me ne privlači kod muškarca i voljela bi da su stvari kao što su bile na početku. Ne znam, jel misliš da, da bi se nekak mogli vratiti na taj početak kada, kada si zapravo ti više nekako preuzimao inicijativu. To mi se jako sviđalo i to jako cijeni kod muškarca. Na taj način ćeš pitati, postavit ćeš granice i nećeš gubiti vrijeme na nagovaranje nekoga da te se sjeti. Jer on ima tvoj broj i on zna kako doći do tebe onda kada on želi stupiti u kontakt s tobom. Dakle, draga moja, jako je lako promijeniti ljubavni život. Jako je lako postići da netko tko nije toliko e, zainteresiran za tebe ili ko ne, zapravo sviđaš mu se ali ne investira dovoljno u vaš odnos da promijeni svoje ponašanje i da počne investirati u vaš odnos. Ali to nećeš postići na način da ti mijenjaš njegovo ponašanje, da ga popravljaš, ispravljaš, korigiraš. Nego na način da mu jasno izraziš svoje želje, svoje standarde, da mu postaviš jasne granice i da se okreneš sebi. Da prestaneš ulagati energiju u vaš odnos. Tek onda ćeš vidjeti je li taj muškarac spreman zapravo ponovno ući u mušku energiju i uložiti u vaš odnos. Ako mu je stalo do tebe iznenadićeš se, što je sve kadar učiniti da bi te ponovno osvojio. Ako mu nije stalo do tebe, e draga moja vrijeme je da prestaneš gubiti vrijeme na pogrešnog muškarca. Jer bolje prilike su iza ugla, a ti ih ne vidiš, jer čekaš u mjestu na jednu osobu da se promijeni ili da ga ti promijeniš i zato si frustrirana i zato se imaš osjećaj kao da se ništa ne događa a ne mora biti tako može biti bolje može biti jednostavnije um, drage moje dame za kraj ću vam reći dobivam puno pitanja od vas za sa privatno savjetovanje nažalost sve vas manje mogu primiti vjerojatno ću od naredne godine ili smanjiti ili ukinuti privatna savjetovanja jer radimo na nekakvim grupnim programima. Tako da za sve vas koje trebate nekakav ljubavni preokret, ja bih vam preporučila da pročitate moje knjige. Zavisi o kojoj situaciji je riječ, ali možda krenite od knjige Muškarac u šaci, pa čitajte redosljedno. Muškarac iz snova, muškarac u vezi i muškarac u zanosu. Ove ostale knjige možete čitati bez obzira na redosljed. Znači, osvoji ga na duge staze, pronađi joj svoj pravog muškarca, taj uspješnog dopisivanja s muškarcem. Možeš ti sve kraljice. Znači, sve ih možete čitati neovisno o redosljedu. A o, za ove četiri knjige preporučujem ovaj redosljed. Um, toliko za danas drage moje dame. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Bog.